Stražnjica u promospotu Hrvatske turističke zajednice nakon premijerkine opaske postala je zanimljivija od samog spota za koji smo platili 500.000 eura. I ženske udruge, ali i PR stručnjaci slažu se da se doista radi o seksizmu. No, jedna je stražnjica zapravo otkrila i tekako velike probleme u hrvatskom turizmu. Ženska tijela uobičajena su i u spotovima naših konkurenata, no oni za razliku od nas znaju puno uspješnije upakirati i prodati svoj proizvod. Ne prži predugo. Trenutačno najpoznatija stražnjica Hrvatske, ona je na promo spotu kojim naši turistički djelatnici ovog ljeta žele privući što više gostiju. Upravo se taj dio nije svidio premijerki, ali ni aktivisticama. Ona je prikazana samo dio njenog tijela i bez glave. S druge strane, mislim da je i problematično što i za koga je takva vrsta spota. Naime, za čiji je to pogled? Dakle, za koju publiku, koga mi pozivamo u Hrvatsku? Da se tehnički radi o seksizmu slažu se i PR stručnjaci, no smatraju da je žensko tijelo tu adekvatno korišteno. Stražnjica je, upozoravaju, najmanji problem. Po mom mišljenju, premijerka je morala upozoriti na jedan sasvim drugi problem, a to je da mi ne znamo kakva je komunikacijska strategija, da mi ne znamo kome se obraćamo i da Hrvatska zapravo nema turistički proizvod. Kako posluje hrvatski turistički menadžment pokazuje činjenica da sva uložena sredstva u reklamiranje zapravo ne daju rezultat. Naime, od 2004. udio turističkog prometa u BDP-u stalno pada. Ja vjerujem da ćemo svi biti zadovoljni. Afirmirat ćemo hrvatske ljepote. Taj spot ne odgovara na pitanje zašto bih ja došao u Hrvatsku, a to je prvo pitanje koje si svaki putnik postavi. Pompa oko stražnjice u spotu tako nas zapravo udaljava od pravih problema, ali građanima je zanimljiva za komentiranje. Ako premijerka kaže da je seksistički, ona je žena, što ću ja muški na to nadoda? Što ću ja nadoda? Pa žena je sama rekla. Hoću vam reći da to nisu ljepote Hrvatske. Meni se to ne sviđa, a sad možda se nekom to sviđa. A ja bi dva put gledao taj isti spot. Zbog čega? Pa, kako da kažem... Pa lijepa mi je ona obala. I meni isto i to, sve meni najbolje. A ručnik je se vidio ručnik. Što je dobar, velik, lijep. Ženska tijela u turističkim reklamama naši konkurenti itekako koriste. Kreativnim spotovima jako dobro znaju pokazati na koje goste ciljaju, a u konačnici imaju vrhunski upakiran proizvod i puno veću zaradu od turizma.